200 diplomanata Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru u Hrvatskom domu Herceg Stjepana Kosače svečano je promovirano u akademske građane. Na početku svečane promocije nazočnima se obratila prorektorica Sveučilišta u Mostaru, profesorica doktorica Sanja Bijakšić. Fakultet prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti je jedna od najznačajnijih i najbrojnijih članica naše sveučilišne obitelji. Kvaliteta nastavnog procesa, suradnja sa najvećim i najznačajnijim fakultetima iz naše zemlje, ali i okruženja, čine ovaj fakultet prepoznatljivim u čitavoj Bosni i Hercegovini, ali i šire. Dovršetak studija i stečeno akademsko zvanje nije kraj puta. Nakon njega će slijediti novi početak, nove zadaće, nova istraživanja. U tom vremenskom slijedu treba stalno ići naprijed, bez zaustavljanja, da se ne izgubi ravnoteža. To je proces i put kome kraj nije vidljiv, ali su izazovi ljepota uspjeha neponovljivi. Diplomantima i njihovim obiteljima čestitao je dekan Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti profesor dr. Mario Vasin, te im poručio. Uvjerili ste se u staru istinu da je tajna uspjeha nepokolebljivo do cilja. Odlučnost i spremnost da se podredimo našim ciljevima čini nas i čini nam da je sve moguće. Vi ste svoj uspjeh potvrdili vlastitom ustrajnošću u nakani da ostvarite svoj cilj. Ja vam želim da na tom putu ostvarenja novih životnih ciljeva budete vođeni mišlju Abrahama Lincolna koji je rekao: uvijek imajte na umu da je vaša vlastita odluka da uspijete važnija od bilo koje druge odluke. Uvijek u ovakvim prigodama pozovem sve vas koji odlazite u svijet da ne zaboravite svoj fakultet, da svojim radom i djelovanjem u društvenoj zajednici gdje budete radili, budete naša najbolja promocija našega i vašega fakulteta, naš dobar glas. U svemu što činite i što ćete činiti, nećete i ne možete očekivati samo riječi pohvale i zahvalnosti, ali vjerujte u sebe i radite kako najbolje znate. Ne gubite vrijeme na bespotrebna opravdavanja, ne slušajte glasine, osluhnite kritiku onih koji vas vole i svakoga mudra čovjeka. Prisjetimo se jedne stare mudrosti koja kaže: kao što vjetar ne satire stijenu, isto se tako pametni ljudi ne kolebaju ni pred prijekorom ni pred pohvalom. Izazovi koji vas očekuju nisu ništa manji nego oni koji ste imali tijekom studija na fakultetu. Budite hrabri, budite nepokolebljivi. George Edward Moore jednom prigodom je rekao: čovjek putuje svijetom u potrazi za onim što treba, a kada se vrati kući, to i nađe. Ostajte u svojoj zemlji, gradite budućnost sa svojom obitelji i sa svojim narodom. Dragi diplomanti, uz zahvalu vama za višegodišnju suradnju, još jednom čestitam vama, vašim roditeljima, vašim obiteljima i prijateljima na velikom uspjehu. Veselimo se, danas je dan veselja, svako vam dobro i živjeli. Dan koji su dugo čekali, o kojem su maštali kad su prvi put kročili nogom u učionice fakulteta, danas je dočekalo 83 magistra struke i 117 prvostupnika. Bilo je svakako, ali u svakom slučaju jedno jako lijepo iskustvo, evo, i mislim zadovoljna sam, evo, i ponosna što sam danas ovdje. Faks nije težak, samo se trebate dobro truditi, to je to. Sjetim se najrađe općenito tog društva i tog svega dok smo išli zajedno i tako, dok smo se zezali i studirali zajedno i šalili se. I... pa bilo je svega, ali evo, uz trud sve se može. Učite i trudite se i uspjet ćete. Osmijeh na licu, jaka volja i čvrst stisak diplome današnjih diplomanata zasigurno su jamstvo za bolju budućnost cjelokupnog društva, znanja i napretka. Želimo im uspješnu karijeru i sretan život.